Klub Hrvatskih suverenista danas je zajedno sa još 9 parlamentarnih klubova u Hrvatskom saboru donio zaključke, odnosno zahtjeve, da se ispune oko koji bi se trebali ispuniti kako bi imali nekakav pravedni sustav izbornog zakona. Kolege su već pričali o tome, smjernice koje i preporuke koje je dao Ustavni sud zahtijevali da se održe. Naravno, mi svi imamo različite modele razumijevanja, odnosno shvaćanja kako bi te izborne jedinice trebale gledati, no ono oko čega se svi slažemo, a to je jedan širi dio ove cijele priče, je da bi svaki glas trebao jednako vrijediti svakog građana u Republici Hrvatskoj. To dovodi u pitanje 12. izbornu jedinicu iz naše perspektive, gdje imaju povlaštenu poziciju u odnosu na ostale saborske zastupnike i ispada da su oni uvijek taj jezičac na vazi oko toga ko će krojiti budućnost Republike Hrvatske i hrvatsku vladu. Ono što imamo danas u kreaciji Andreja Plenkovića i njegove klike je zapravo tiha diktatura, diktatora u stvaranju Andreja Plenkovića, koji pokušava sa svojom klikom, kao što su Šeks, Ressler, Anušić i ministar Malenica, napraviti određeni politički inženjering u Republici Hrvatskoj što se tiče izbornog zakona i izbora općenito u Hrvatskoj. To je jedan smjer u kojem mi ne želimo ići. Primjer te diktature ćemo vidjeti sutra na raspravi oko kaznenog zakona koji ide u izmjenu. To su sve problemi s kojima ćemo se morati suočiti i moramo jednostavno shvatiti oko čega, odnosno koji je glavni ključ ovog današnjeg sastanka, a to je jedan konsenzus, jedan parlamentarizam koji HDZ nažalost nije pokazao do sada i od kojega ne očekujemo to. No ono što smo danas napravili je složili se oko onih temeljnih vrijednosti, a to je da hrvatski građani trebaju imati jednaku reprezentativnost u Hrvatskom saboru. Ako imate dodatnih pitanja.